V Red Redu nikad nije v redu. Danas ćemo probati praviti ovaj jeftini reflektor. Stvar kod ovih reflektora je što malo ovoga date za njih, puno ih koristite, a iz toga nisu baš nešto kvalitetni. Tako da ne čekajte neke velike kvalitete za tu cijenu, jer ovo je sigurno došlo nekih 50 kuna. Ili vam tu negdje oko 7 eura. Sve potrebne stvari što su nam potrebne. Wow, nizeri, drmek. Potrebni su nam ovi nastavci lijepi. Zoom. Ubiti znači ovdje nastavci. I potrebno nam je ovaj univerzalni šrafciger. Također nam je potreban multimetar. Ja konkretno koristim pan, kontrol, mikrometar. Multimetar. Evo. Ovako mali, sladak. I tako da, crvena i plava i žica. Prvo, otvaramo. Imamo ovdje 4 šrafa. Križna, tako da uzmemo križni. Wow, ne bi cijela ti, ti imaš križni. Za križni. I odvrćemo 4 šrafa. Ok, možda bih trebao malo veći uzeti. Iako veličina nije bitna, ali sve jedno uzmemo veći. Ok, da nije veći, bolje. Uzmemo manji. Naravno, pazimo kako ne bi miješali šrafove. I evo ga. Pak imamo i ovaj sloj isto. Čim se kako ne možemo pristupiti tim šrafovima. A nema veze. Samo ću ovo napraviti. Evo ga, magično izašao. Sada prije svega uključujemo multimetar, idemo vidjeti i u prekidu. Da, u prekidu je, tako da provjeravamo ilimo su možda ledice u prekidu. Znači plus na plus, minus na minus, jer ipak će se poslati struje iz multimetra. Da, ledice su u prekidu. U redu, idemo sada vidjeti koja ledica ne valja. Sada ćete vidjeti kako se svijetli lijepo. Vum vum, vum vum, idemo dalje. Ti si u prekidu znači. Da, ti si u prekidu. Uzimamo neki flomaster. Evo, znači. Idemo dalje. Znači sve ukupno radi 1, 2, 3, 4, 5. Izima. Imamo ovdje jedan, kako bi to nazvali, transformator. Znači izmjenično je u istosmjernu i koji sniža u jednoj napon. Tako da imamo uzemljenje, to zeleno. Imamo fazu ovu s međoj, nulu, plavu. Znači što ćemo napraviti sada? Sada ćemo spojiti s nečime. Ovo. I ovdje na plus i minus na LED ploči. Ovdje na plus i minus na LED ploči ćemo spojiti multimetar. I ako ovdje dobimo nekakvu brojku, to znači kako samo su ove ledice u pitanju. Ne ovaj transformator. Lijep, gledajte. Se promijenio napon. Napon, da, otpor se promijenio. Imamo 440 ohma. Znači da. Krive su ove ledice. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ledice su krive.